Dobar dan. Dobar dan. Dobro došli u emisiju. Izvolite, sjesti. Poštovani gledatelji, još jedna nedjelja, još jedna emisija Nedjeljom u dva. Gost Josip Manulić. Da. Dobar dan i dobro došli. Dobar dan vama i našoj publici. Gospodin Joža, 86 da. Godina. Yes. Kakav je život u 86. Pa, lošiji nego sa 26, na primjer. Jel? Da. Gubite, najviše što smeta u tim godinama, gubite stare prijatelje. Malo ih je oni koje srećete, sve manje ih je, jel? I to čovjeka nekako baca u jednu osamu, kako bi čovjek rekao, izolaciju koju čovjek ne želi da ide po prirodi stvari, jel? Naročito ako ste do sad bio komunikativan u vezi sa masu ljudi, u vezi sa raznim tipovima ljudi, jel? Tako da ta izolacija kod starih ljudi najteže čovjeku pada, jel? Iz neke pristojnosti prema gostima, nikad starijim ljudima koji su mi u emisiji gosti, nikad nisam htio postaviti to pitanje, ali evo, dakle, sad mogu, dakle, kako je ono kad vam pomru prijatelji, mislim? Užasno. Užasno. Bio sam nedugo prijatelj u jednom na sprovodu, 5 godine stariji od mene bio. Došlo je 50-ak ljudi, a znam ga, popularan čovjek, da je umro prije 40 godina, sigurno bi imao 5000 ljudi na sahrani. Ja? Mm-hmm. To vidite isto tako da generacija odlazi, ta vaša generacija, i sad s tim se morate pomiriti, po onoj staroj. Ako ne želiš ostariti, onda umri mlad, jel? Otprilike tako nekako. Jel dosadno u starosti? Pa nije dosadno. Nije. Čovjek mora prema svojim mogućnostima, prema svojim zdravstvenom stanju, kondiciji, mora uvijek naći nešto što ga zanima, što ga može animirati, što ga može povezati sa drugim ljudima i sa drugim generacijama. Što je to, jel, u vašem slučaju? To je moguće, da. Moguće. Što vi radite? Što ja radim? Radim sve, ili bolje rečeno, odrađujem stare obaveze. Mm-hmm. Jel? Obaveze koje sam učinio kroz, uzmimo, 30, 40, 50 i 60 godina, još uvijek određene obaveze dolaze. Mm-hmm. Zato mi je smiješna definicija ili sada što se priča. Ide u penziju političar taj i taj i taj i taj. Jel? Mm-hmm. Mislim da je to nemoguće. Za političara nema penzije. Evo, Luka Bebić je sad da, u penziju. Da, Luka Bebić, još svjež dosta čovjek koji može još da radi. On misli, ili ne on, nego ga mislim da su ga proglasili da će u penziju. Da. To je nemoguće za političara i takvog profila kao što je on. Nemoguće je ići u penziju jer su stvorene određene obaveze u tom političkom radu koji je na dobrobit naroda mora biti. Jel? Druga stvar, ljudi valjda kažu ajmo prepustiti mjesto mlađima ili ne znam što, koja je to deviza. Da, što vi mislite? Jedno je pitanje funkcija, a drugo je pitanje politike, a politika je ta dobro, opće dobro naroda iz koje ti niti ulaziš baš na neka velika vrata, niti izlaziš. Ti moraš, kad uđeš u politiku, konstantno biti sa tom sredinom, sa tim ljudima sa kojima si gradio ili razgrađivao nešto, jel? Mm-hmm. I te obaveze uvijek postoje, jel? Nešto dobro, manje intenzivne sa godinama isto tako, ali one postoje. Dobro, unatoč godina, vi ste još, da tako kažem, drugim ljudima izgledate važni, dajete intervjue. Da. Eto, sad da otvorim i tu temu, u stvari zbog toga sam vas i najviše zvao. Nedavno ste bili na svjedočenju u Hagu. Kako je bilo, otprilike, ajde bar da uđemo, što vi kažete, ono na mala vrata, kako prije, je bilo tamo? Prije svega osjećate se znati željan kako će to izgledati, jel? Uh-huh. To svjedočenje na Međunarodnom sudu u Hagu, o čemu svi pričaju, ili bolje rečeno, priča se mnogo, i dobri i loši stvari. Dobro, kako ste se osjećali kad ste išli tamo? Kad dođete već tamo, onda se morate prilagoditi tim pravilima igre koja postoje tamo i uklopiti se u ta pravila igre i onda igrate tu igru zbog čega ste došli tamo. Rekli ste otprilike da ste se osjećali kao kad ste išli tamo? Da, kao da idem na rende sa djevojkom koju nikad nisam vidio, a čuo sam svašta o njoj. Jel? I
Kako, nakon što ste vidjeli, kako djevojka izgleda? Pa mislim da je djevojka sasvim prihvatljiva. Prihvatljiva, korektna u postupku. Ja nisam doživio nikakvu nekorektnost od strane suda, od strane tužitelja. Druga je stvar, obrana, odvjetnici, to jesu brbljavci među nama rečeno, koji brbljaju svašta odgovorno i neodgovorno, ali i u to se čovjek mora uklopiti. Jeste li vi bili nekorektni prema drugim ljudima? Pa mislim, o kojima ste svjedočili? Ne, mislim da nisam bio nekorektan i to je sastavni dio onoga na što ste se zakleli. A zakleli ste se da ćete govoriti istinu i samo istinu. To je zakletva njihova, jel? I toga se morate držati. Dobro, političarima, vi se još doživljavate kao političar, nije baš uvijek lako govoriti istinu, da pa ne govore baš uvijek istinu, jel tako? Je, ima i toga da čovjek ne govori, ali vi ste tamo ipak pod jednom zakletvom. A iza te zakletve vam stoji jedna, kako bi čovjek rekao, jedna prijetnja. Jedna prijetnja koja ide do te mjere da kaže 100.000 eura je kazna ili 7 godina zatvora. Jel? Pa i to malo vas ipak korigira u tim svojim razmišljanjima. Hoćete povrijediti tu proceduru suda ili im nećete. Dobro, jeste li vi u tom svom svjedočenju, a za one koji ne znaju, svjedočili ste kao svjedok optužbe u procesu protiv 7 bosansko-hercegovačkih Hrvata, koji su suđeni za ratne zločine, odnosno optuženi, pardon, 6. Jeste li vi u cijeloj toj situaciji pazili ipak da tim svojim svjedočanstvom nekoga još više ne usosite, da tako kažem? Jeste li imali taj nekakav... Ja sam bio tu u pozitivnoj poziciji. U tome što ja svi ti 6 optuženi ne poznam. Izuzev ovoga Prlića sa kojim sam bio svega na jednoj sjednici VONS-a. To je sve što je moj kontakt bio sa tim optuženim. Što to znači? Da niste sentimentalni prema njima bili ili kako? Ne radi se više o sentimentalnosti, koliko se radi o jednoj objektivnosti pristupa. Jer ako vi ne poznate čovjeka, onda ne možete niti govoriti nešto protiv njega, jel? Niti za njega. Znači, tu je moja pozicija bila nešto olakšana. Jel? Uglavnom, tema u Hagu je bila podjela Bosne, sastanak u Karađorđevu, kao prelazak na meritum stvari, da tako kažemo, onome o čemu ste vi svjedočili i onome što znate o cijelom tom periodu. Pogledat ćemo prilog Hrvoja Hrengeka koji traje 5 minuta, a nakon toga ćemo razgovarati o konkretnim stvarima. Molim. Po dogovorima predsjednika Tuđmana i Miloševića iz 1991. o podjeli BiH, među prvima je javno govorio Hrvoje Šarinić, tadašnji bliski predsjednikov suradnik za pregovore s Miloševićem. Nakon objavljene knjige, među ostalim i u emisiji Nedjeljom u 2. Tuđmanova ideja bila riješimo najprije problem Hrvatske, a onda ćemo Milošević i ja riješiti problem Bosne i Hercegovine. Kad se doznalo da je Stjepan Mesić u statusu zaštićenog svjedoka na Haškome sudu uz ostalo govorio kako su se predsjednici Tuđman i Milošević u Karađorđevu 1991. dogovarali o podjeli BiH, desno orijentirani krugovi proglasili su ga veleizdajnikom. 9 godina poslije, nešto slično ponovio Josip Manolić, također nekadašnji bliski Tuđmanov suradnik. Da su se načelno složili oko pitanja podjele Bosne i Hercegovine, načelno. Haško tužiteljstvo Manolića je označilo kao svojeg glavnog svjedoka u procesu protiv čelnika takozvane Herceg Bosne. Bit svjedok tužiteljstva Haškog tribunala znači da on dolazi pripremljen od tužitelja, znači da je on brifiran od tužitelja, znači da se i priprema, da ga tužitelj priprema i za unakrsno ispitivanje obrane, znači da tužitelj ne izvodi svjedoka onoga za kojeg ne zna što će reći. Tužiteljstvo želi dokazati da je optužena šestorka odgovorna za ratne zločine u BiH 1993. i da su tadašnji sukobi Hrvata i Bošnjaka imali međunarodni karakter. Manolić bi svojim iskazom, nada se tužiteljstvo, tomu trebao pomoći. Pred Haškim sudom izjavio je da je predsjedniku Tuđmanu bio cilj Zapadnu Hercegovinu pripojiti Hrvatskoj i da se takozvana Herceg Bosna, njezino održavanje i obrana, financirala iz Zagreba. Da je naoružavanje išlo iz hrvatskih skladišta, da je naoružavanje išlo preko Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Da je financiranje te skupine isto tako išlo preko određenih kanala. Kanala, kad kažem kanala, opet ne legalnih kanala. Da, to je suština.
Jer kako drugčije? Nisu mogli iz kamena onog hercegovačkog izvuć financijska sredstva tolika. Molim gospodina Manolića da ne vrijeđa Hercegovce. Ništa ja ne vrijeđam. Molim vas, budite ovdje, iznesete činjenice, a hercegovački kamen, šta smo mogli izvući, koliko smo imali, to će pokazati analize, a ne, ali molim vas onda bez tih komentara o uvredama područja. Hvala. Manolić tvrdi da je jedan od ciljeva njegovog svjedočenja bio pokazati da za zločine u BiH ne može biti kriva hrvatska državna politika, nego pojedinci. Ono što bi se moglo reći da je na određeni način gospodin Manolić napravio, to je da je zaštitio predstavnike vlasti, na primjer vlade, zakonodavne vlasti, ovih nekih drugih institucija i uglavnom se koncentrirao na pokojnog ministra Šuška i predsjednika Tuđmana. Franjo Tuđman nije bio predsjednik Zambije, nego Hrvatske. Izabrao ga je hrvatski narod, dobio je mandat. Prema tome ne može se dijeliti reći da ja branim Hrvatsku, a ne Tuđmana. To su floskule, to su priče za malu djecu. Opći je kontekst optužnice, kaže Krsnik, optužiti Hrvatsku za agresiju na BiH. On smatra da je i samo pojavljivanje bivšeg visokog državnog dužnosnika u statusu svjedoka tužiteljstva štetno za Hrvatsku. Zar nije čudno da gospodin Manolić svjedoči, koji je bio jedan od najviših dužnosnika, da nema nikoga tamo koji će štititi interese države i reći ovo možete svjedočiti, ovo ne možete svjedočiti, ovdje postoji državna tajna. Manolić je svjedočio da su dijelovi hrvatske vojske bili angažirani u BiH, ali u tajnosti i bez službenih dokumenata. Ratni ministar i član tadašnjeg kriznog stožera Andrija Hebrang u Slobodnoj Dalmaciji tvrdi da je hrvatska vojska prelazila granicu s BiH samo u sklopu aktivne obrane, kad je trebalo uništiti topništvo koje je s teritorija susjedne države djelovalo po ciljevima u Hrvatskoj, te na zahtjev međunarodne zajednice, kad je trebalo spriječiti srpske zločine kod Bihaća. Braneći politiku predsjednika Tuđmana prema BiH, Hebrang tvrdi da je planova za podjelu BiH bilo, ali samo u sklopu planova Europske komisije. Odvjetnica generala Milivoja Petkovića, jednog od optuženih BiH Hrvata, drži da sama ideja o podjeli nije zločin. Gospodin Manolić smatra da je i sama ideja podjele neke države, u ovom konkretnom slučaju Bosne i Hercegovine, zapravo zločin, zapravo krimen. I on se, po meni, vrlo trudio potencirati volju za podjelu i naglašavati da bi to bio zločin. To, međutim, nije zločin. Države nastaju i nestaju. Nestanak neke države nije zločin samo po sebi. Jesu li planovi o podjeli BiH povezani sa zločinima kojima je cilj bio njihovo ostvarivanje i je li strategija priključenja Zapadne Hercegovine Hrvatskoj kriva za stradavanje Bošnjaka u takozvanoj Herceg Bosni, presudit će Haški sud. Evo, da, već iz ovih komentara vidite, Ala Burovićka odvjetnica tvrdi jednu stvar koju ja ne tvrdim, da je sama podjela, sama ideja o nečemu dijeliti, da je to krimen. Ja to nisam rekao, ali to je njezina konstrukcija i tvrdnja. Prema vašim saznanjima, je li Franjo Tuđman s Miloševićem dijelio ili pokušao dijeliti Bosnu i Hercegovinu? Mislim da danas možemo 100% tvrditi da je to bio pokušaj podjele. Jer vidite da nakon toliko godina, 10-15 godina, nije ipak ta Bosna podijeljena na, po onome kriteriju po kome se tada moglo razgovarati. Ona je podijeljena jer postoji Srpska sad, ali to je stvar agresije velikosrpske na Bosnu i Hercegovinu. I rezultat imamo tu podjelu sada. Ali Hrvatska nije izvršila tu podjelu. Naprotiv, ona je zajedno sa muslimanima ostala kao dio zajednice Bosne i Hercegovine. Postoji li hrvatska odgovornost za rat u Bosni i Hercegovini između Hrvata i muslimana? Ja mislim da ne postoji, jer nemate ni jedan dokumenat sabora. I sad moramo doći do toga što je to vrhovništvo. Vi ste i na televiziji vidio sam, kaže, vrhovništvo Republike Hrvatske. Šta je to vrhovništvo Republike Hrvatske? Je li to predsjednik? Je li to sabor? Je li to predsjednik vlade? Dakle, u parlamentarnoj državi kao što je Hrvatska, nema tog vrhovništva. Postoji zapovjednik, vrhovni zapovjednik, predsjednik, postoji parlamenat. Parlamenat kao vrhovna vlast i
oni koji su proistekli iz toga, to je vlada i to je predsjednik vlade. Dobro, dakle, na moje pitanje je da li postoji odgovornost Hrvatske za rat između Hrvata i muslimana Bošnjaka, vi tvrdite da ne postoji. Postoji li odgovornost vrhovnika Franje Tuđmana? Postoji, ta odgovornost postoji. Tu odgovornost nisam mu ja nametnuo. Tu odgovornost je on sam prihvatio. On je to sam prihvatio i vidite tamo u tim transkriptima o kojima govori ovaj odvjetnik jedan, da su bili podastrti ti transkripata sa kojima raspolaže danas tužilaštvo i obrana, postoji oko 1000 tih stranica. Jel? U tim transkriptima postoji decidirane riječi predsjednika Hrvatske, vrhovnog zapovjednika na sjednicama tim i tim, citira se koje su to sjednice bile od riječi do riječi. I predsjednik sam tamo preuzima odgovornost. Ali kako? Za politiku u Bosni i Hercegovini ja sam odgovoran. Nije tu odgovornost niti Suška, niti ostali. Jel? Dobro, ali kako odgovornost bivšeg predsjednika Tuđmana može biti izolirana od odgovornosti Hrvatske? Mislim, on je predstavljao Hrvatsku. U tom trenutku mi smo imali predsjednički sustav u ovoj državi. Vrlo velika vlast je bila skoncentrirana u rukama predsjednika Tuđmana. I dobro kaže ovdje gospodin Krsnik da nije on bio predsjednik Zambije, nego Hrvatske. Tako je. Kako vi lučite tu odgovornost? Odnosno? Tu lučim tako jer u našem ustavu piše da angažiranje hrvatske vojske, a radi se ovdje o hrvatskoj vojsci, angažiranje te vojske može biti samo po odobrenju sabora. Dakle, tu je taj naš ustav već učinio određeno ograničenje prema vrhovnom zapovjedniku i prema ostalim institucijama vrhovne vlasti. Andrija Hebrang vas optužuje da vi ovim svojim svjedočenjem u stvari vučete u provaliju hrvatski narod koji bi na temelju vašeg svjedočenja, kako on kaže, trebao plaćati ratnu odštetu u Bosni i Hercegovini. Ne, gospodin Hebrang tamo dvije stvari konstatira. Prvo da nismo meritorni, ja i Mesić, za svjedočenje. A ja gospodinu Hebrangu poručujem neka se on javi u Haag, pa neka bude on meritorni svjedok tih zbivanja koja su se dešavala na ovim našim prostorima. A što kažete za ovu njegovu tvrdnju da vi vučete o svojim svjedočanstvom u provaliju Hrvatske? Ne, naprotiv. Ili je krivo pročitao, ili je se krivo interpretirao. Ja sa ovom svojom tezom da Hrvatska nije učestvovala u ratu u Bosni, Hrvatska, da ono što je učestvovalo, to mogu da budu samo pojedinci odgovorni koji su na svoju ruku, bilo to ministar obrane, bilo to vrhovni zapovjednik, određenim svojim potezima učinili to. Koji su? Ja ne moram dokazivati to da je Hrvatska da Hrvatska vojska je učestvovala u Bosni i Hercegovini. To su učinili već Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda sa svojom konstatacijom. Elementi hrvatske vojske nalaze se u Bosni i Hercegovini. Dobro, vi tvrdite da Hrvatska nije odgovorna za to, ali da su odgovorni pojedinci. Koji su to pojedinci? Pa pojedinci koji su u tom učestvovali. Koji? Od ministra obrane preko predsjednika države, odnosno vrhovnog zapovjednika, ukoliko je znao za sve te aktivnosti koje su se odigravale u Bosni i Hercegovini i slanje određenih ovog što Ujedinjeni narodi kažu elemenata u vojske Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Dakle, ovdje spominjete ministar obrane, on je u to vrijeme... Ministar obrane i čitavo ministarstvo obrane i još nešto što se nastavilo na prostoru Bosne i Hercegovine, to znači u Republici Herceg-Bosni, ljudi i čitave institucije koje su tada postojale na tom prostoru. To vrijeme ministar obrane bio je Gojko Šušak. Pitanje naše emisije je li Gojko Šušak pozitivna ili negativna povijesna ličnost. Gojko Šušak je imao veliki utjecaj na predsjednika Tuđmana, po vašim saznanjima. Da. On je imao presudnog utjecaja u određenim momentima. Mm-hmm. Kojim? To je on i rekao. Na primjer, baš kad se raspravljalo o Bosni i Hercegovini, na jednoj sjednici Vonca, Cušak kaže
politiku prema Bosni i Hercegovini, kako ja sada vidim, vode se nekoliko politika. Ja bih želio da ta politika bude jedna politika prema Bosni i Hercegovini. Jel? Koja? A to je njegova politika, što je predsjednik Tuđman potvrdio. Da. Koja je to politika bila? Politika je ta bila, miješanja prema Bosni i Hercegovini, stvaranja Herceg Bosne kao elementa državnosti. Jel? Ono što je bilo prije toga, zajednica Herceg Bosne, kao obrambena organizacija prema svakoj agresiji, prema tome srpskoj u tom momentu, velikosrpskoj posle i prema muslimanskoj. Ali elementi državnosti koje je ta Republika Herceg Bosne ispoljavala, da ne prizna centralnu vladu, da ne prizna simbole te Bosne i Hercegovine kao države, jel? Sve su to elementi koji ukazuju na to da ti imaš neke druge poglede na budućnost rješavanja problema Bosne i Hercegovine, a ne ono što smo se zajednički dogovorili. Vi ste i u to vrijeme znali da se iz Hrvatske šalje oružje za Bosnu i Hercegovinu, za naoružanje i Hrvata i Bošnjaka tamo. Ipak to je sve ipak išlo ilegalno, to se nije radilo. Mm-hmm. Hoću vam spomenuti sada obrana, na primjer. Ali znali ste, makar tako, ilegalno, tako, da se tako, to radi. Tako. Pa nešto se znalo, jel? Ali jedno je što znate, nikada na nekom sjednici, niti saborskoj, niti tog najvišeg vrha nije se govorilo poslaćemo to koje toliko oružja. Ovdje ste u svjedočenju u Hagu ste sasvim jasno rekli da je Hrvatska slala oružje u Bosnu i Hercegovinu. Da, jer postoji dokumenti. A koje i obrana spominje, a taj dokument kaže Hrvatska šalje, i to ne Herceg Bosne, nego šalje Izetbegović, šalje armiji Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Toliko naoružanja, toliko metaka, toliko streljiva i tako dalje. Jel? O tome postoji dokument. Što ste mislili po time kad ste izjavili da je Franjo Tuđman bio antimuslimanski raspoložen? Što to znači? Gledajte, to vam može značiti da u određenim momentima ipak ne gleda dobro namjerno na određene njihove poteze koje su oni činili isto tako, koji se nisu morali svidjeti svakome, jel? Da. Tako da je i on izvlačio iz toga određene zaključke, jel? Je li Franjo Tuđman smatrao da je sukob između muslimana, Bošnjaka i Hrvata neizbježan? Da. On je to smatrao da je neizbježan, a ja sam smatrao da do tog rata nije trebalo doći. I tu je taj naš sukus sukoba bio. Kažete da je... Moje mišljenje nije trebalo doći, a njegovo da nije mogao izbjeći. Ali molim vas, za istinu treba još dodati tome. Istina je da je to on govorio u određenom periodu vremena. Jel? To je 1993. godina. A da je već kasnije prihvaćanjem Vašingtonskih sporazuma i kasnije u razgovorima rekao da je to bio ipak nesretni događaj koji se je zbio između Hrvata i muslimana. Kažete, Tuđman je bio antimuslimanski raspoložen. Jeste li vi antihercegovački raspoložen? Ne. Ne, ja imam prijatelja Hercegovaca. Ja sada sa ovim Hercegovcima koji su optuženi mogu s okruglim stolom sjediti i razgovarati. Jedno je njihova politika koja ih je dovela na optuženičku klupu, a drugo su ti ljudi, jel, koji su za tog Prlića koji je bio predsjednik izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini. Na toj sjednici kada smo raspravljali o dokumentima, Vašingtonskim sporazumima, kao prethodno prihvaćanje toga, on je sasvim konstruktivno se postavio. Ja sam to rekao sada. Prlić se je postavio konstruktivno u odnosu na prihvaćanje Vašingtonskih sporazuma. Mm-hmm. Dobro, to nije jednostavno. Što mislite o Slobodanu Praljku, koji vas je ovdje ispravljao, odnosno doživio je to kao vaš ispad prema Hercegovcima? Da, vidite, ja sam htio sa tim da kažem, iz tog kamena se nije moglo financirati tako obimne potrebe ljudi kao što se moralo financirati iz drugih izvora. Mm-hmm. A on je to shvatio kao da to ja optužujem. A siromaštvo danas i pojedini krajeva nije sramota.
To je prirodno data situacija u kojoj se Hercegovina našla u tom kamenu. A on je to shvatio kao optužujuće za tu Hercegovinu. Je li Slobodan Praljak za vas moralan čovjek i pošten ratni vođa? Gledajte, u tome treba više toga znati. Ja na tom, na raspravi kad mi je to pitanje postavljao, to što sam ja znao o Praljku do sada, ja Praljka ne znam iz situacije Bosne i Hercegovine. To je bitno. Mm-hmm. Dakle, iz tog ratišta zbog kojega on danas odgovara na ovom tribunalu. Dobro, kad... Ali ja njega znam iz stvaranja Hrvatske demokratske zajednice, znači od 89. godine, kad smo bili zajednički u onom krugu, takozvanom inicijativnom krugu za osnivanje HDZ-a. Jel? Od toga znam. Mogu iz tog vremena da tvrdim da je bio pošten čovjek, moralan i tako dalje i tako dalje. Na tom svjedočenju vašem Praljak vas je upitao da znate li za logore Dretelji i Gabelu. Vi ste rekli da u to vrijeme niste znali. On se začudio kako kao vrhunski, ja citiram ga, kako kao vrhunski žbir da. U to vrijeme niste znali za ratne logore Hrvata gdje su bili zatočeni. Jedno je znati, znate, sa onim rekla kazala dobro. Na ulici. A drugo je imati određene dokumente koje bi na osnovu čega bi se na sudu mogao pojaviti ja to znam iz toga i toga izvora, jel? A to ja ne mogu reći, jer ja to nisam imao. A to Praljak, ako imam, molim, nek on to podastre sada tom tribunalu da je postojali ti Dretelj i ti ostali logori. Iako poslije ja sam u svom intervju jednom govorio da pitanje logora, i kad sam se rastajao sa predsjednikom Tuđmanom, pitanje logora u Bosni i Hercegovini da treba se odgovarati za to. Tko je osnovao te logore, tko je nametno tako neljudski postupak u tim logorima i tako dalje. Je li vaše svjedočanstvo u Hagu osveta mrtvome Franji Tuđmanu i Gojku Šušku? Ma ni govora. Ni govora. Ja sa predsjednikom Tuđmanom nikada nisam imao osobni sukob. Naš sukob je bio na liniji određene politike o kojoj smo razgovarali niz puta. I poslije našeg rastanka, kad smo mi osnovali, i ja osnovao posebnu stranku, Hrvatski nezavisni demokrati, dobro. I poslije toga ja sam s njim imao dalje kontakte, jel, političke. Da. Prema tome nikada nisam ja s njime imao direktni osobni sukob. Ja njega poštujem dalje kao prvog predsjednika. Ja njega poštujem zato da je on bio taj koji je bio strateg obrane Domovinskog rata. Poštujete li Gojka Šuška? Ne. Zašto? Čekajte sada, nisam dovršio. Aj, dovrši. Poštujem još i zbog toga, zbog njegove preambule za naš Ustav, koji je on svojom rukom napisao, a to je da sadašnja suverena država Hrvatska počiva na antifašističkim temeljima. I to je on napisao svojom rukom, nabrajajući isto tako sve one elemente državnosti koje su se pokazale kroz 700 godina hrvatske državnosti. To je lijepo što je pisalo u preambuli. Međutim, tako sad kad nam postavljam pitanje o Gojku Šušku, onda je moram postaviti i podpitanje, jeste li onda bili razočarani Franjom Tuđmanom kad se okružio ljudima poput Gojka Šuška koji s antifašizmom, priznaćete, nisu imali velike veze? Gledajte, u politici ne postoji jedno pitanje samo na kome se vi možete razići sa čovjekom do kraja ili samo djelomično se razići. Pitanje politike prema Bosni i Hercegovini, ja sam uvijek smatrao da to je jedno od pitanja hrvatske politike za očuvanje njezinih ciljeva koje si ona postavila. A mi smo postavili, cilj Hrvatske je bio suverena država Hrvatska, njezina obrana. Mislite li vi da je Tuđman u tom momentu, sad kada gledate stvari, bilo pametnije da kao desnu ruku ima Šuška nego vas, a na kraju je tako ispalo? Za hrvatsku politiku u cijelosti, za njezin ishod, bilo bi bolje. Ne mene, nego ovo razmišljanje koje sam ja zastupao tada, jel? Da nam ne treba sukob sa muslimanima u Bosni i Hercegovini. Da smo to ostvarili, mi danas ne bi imali ove repove koji se nalaze u Hagu. Kako to da se Franjo Tuđman odlučio za Gojka Šuška?
Pa vjerovatno procjena, gledajte, u politici postoji individualna procjena, naročito državnika, kao što je on bio. Čovjeka koji je imao apsolutnu, možemo reći, vlast, kao polupredsjednički sustav, ustavni i tako dalje. Parlament se može pitati za ono samo što je u ustavu zapisano kao nadležnost parlamenta. Jel? On je, znači, tu bio dosta suveren. I tu njegova procjena, njegovo razmišljanje moglo je u tom momentu donesti takvu odluku da ova politika koju mu pomaže Sušak je bolja za sačuvati ove tekovine koje je Hrvatska ostvarila, a to je suverenu državu Hrvatske. I želite reći da je Franjo Tuđman u tom trenutku bio pragmatičan? Da, on je u tom momentu bio pragmatičan. To njemu nitko ne može povesti. Samo rezultati te pragmatike su tako strašni, tako katastrofalni, da se i on bi sada odrekao te politike. Pitao sam vas, cijenite li Gojka Šuška, pa s obzirom da nam je pitanje emisije, je li pozitivna ili negativna povijesna ličnost, stavimo 5 minuta u njemu. Da. Cijenite li Gojka Šuška? Pitanje je vrlo kompleksno. Ima momenata ili u njegovim potezima, njegovoj policiji gdje je bio, što bi se reklo, koristan, gdje je bio razuman u tim potezima. Naprimjer, oko nabave oružja za Hrvatsku. Iako je Hrvatska bila pod embargom, mislim da je i njegova dobrim dijelom bila zasluga. To ne treba zanemariti. Ne treba one dobre poteze koje je čovjek učinio zanemariti na račun onih loših koje je učinio u jednom drugom periodu, u jednoj drugoj situaciji. Evo, ajde da... Ovo, nemojte izvrdavati odgovor. Malo prije ste rekli da ga ne cijenite. A sad Ne cijenim. Ne cijenim u cjelini, jer su rezultati takvi. Rezultati te politike su danas odraz naše odgovornosti u Hagu. To je suština njegove politike. Jel? I to ne možete cijeniti. Ne možete cijeniti da tamo generacije ljudi sjede kao optuženici za tu politiku koja je tamo bila. A ko je odgovoran za tu politiku? Ko je odgovoran? Da. Pa sad ste rekli da je on odgovoran. Ne, ja nisam ništa rekao, ja samo pitam. Da, on je odgovoran. Jel? A Franjo Tuđman? Vidite, meni i Mesiću i još nekima se predbacuje. Svedočenje sada u Hagu da se dođe do određene istine. A isto tako, uzmite primjer tamo prije par godina, kada je onih 8 vitezova u Splitu pokupljeno da. Na aerodromu. Tko je to učinio? To je učinio predsjednik Tuđman, ali čovjek koji je realan bio u politici, koji nije dozvolio da se Hrvatska dovede u pitanje, koji nije dozvolio embargo da dobije Hrvatska. On je se opredijelio za ovo, da pošalje tih 8 vitezova u Hag na sud. To je bila realna politika njegova. Dakle, kad se bira između toga, hoćeš li optužiti domovinu, državu, ili ćeš optužiti određene ljude, bez obzira jesu zaslužni ili su mangupi, onda se opredjeljuješ za to ako si realan političar. A to je predsjednik Tuđman načinio. Ja bi još malo, ako može o Šušku, koja je uloga Gojka Šuška bila u puštanju Arkana? Ima li on tu ikakve to ne ulogu? Znam. Mislim da... Znate zašto vas to pitam? Da. Zato jer ste, kad ste mi bili prije 4 godine u emisiji, sad kažete da ne znate, rekli da postoji nekakva uloga, ali niste htjeli decidirano reći kakva. Ne, ja ni danas ne mogu vama decidirano reći. Jer formalno, pravno Arkanovo puštanje je bilo u suštini kazna koju je on dobio. A zašto ga se kazna, pustilo? On je dobio 7 mjeseci kazne, a poslije 7 mjeseci pada mu onaj pritvor i on izlazi na slobodu. Dobro, ali politički on zašto ga se pustilo? On kao promućuran čovjek je to odmah iskoristio. A naša slabost je bila u tome, naši službi i obavještajne i policijske, što nije pratila to. I što puštanjem njega na slobodu trebalo odmah naći drugi modus da on izdrži tu kaznu. Dobro, zašto ga se pustilo na slobodu? E to ja ne znam, vidite. Jel postoji tu više kalkulacija? Ja vjerujem da znate, samo da nećete reći. Postoji više kalkulacija da je dio obitelji predsjednika Tuđmana bio u Beogradu u tom trenutku, da bi im se možda nešto moguće tamo dogodilo ako Arkan ostane u Zagrebu. Čekajte, ali čovjek mog
političkog razmišljanja. Ne može naklapati je li bila obitelj u opasnosti, ova ili ona. U ovom slučaju kad se radi o obitelji Tuđmana, onda to nije istina. To znam sigurno da u tom momentu nije bilo u pitanju obitelj Tuđmana u pitanju. Prema tom, ta špekulacija sasvim otpada. Jel? Otpada, ili bolje rečeno, ono što je još i kod mene sumnja, to je pitanje da su tu pare odigrale svoju ulogu. Kako je? Pare, da su tu korupcija igrala svoju ulogu. Ko je kome dao? E to vi mene pitate. To kad bi ja znao, to je krivična odgovornost oni koji su primili to. Pa već ste rekli da znate nešto. Da, pa to znam. Da. Da, jedno je sumnjati. Ja sumnjam da su tu odigrali glavnu ulogu pare, a ne politika. A što dalje sumnjate? E, dalje nemam šta sumnjati. A mislim, pare, je li neko dobio od suca novce, je li neko dobio u policiji novce, je li neko u politici dao novce? O čemu se radi? Suca bi amnestirao od odgovornosti jer znam tog čovjeka od ranije, kao poštenog suca i poštenog čovjeka. To nije on vjerovatno za pare dao, ali da su neki krugovi vjerovatno... Policijski, vojni? Pa ne bi rekao ni policijski, ni vojni, ali sigurno po onim... Politički onda ostaje, nema... po onim kanalima koji se zovu obrana okrivljenog i ovoga i onoga, jel? Možda je po tim kanalima nešto kolalo. Znači tako. A znate li informaciju ko je iz Žita s hrvatske strane ispalio rakete na Borovo selo? To zna Boljkovac. On je o tome pisao. Ja se nastavljam na to da je to bila provokacija. S naše strane? Sa naše strane, odnosno sa naše strane. Ali ne želite... Kad kažete sa naše strane... S hrvatske strane? Mora, da, sa hrvatske strane, sigurno, jel? Koja je imala za cilj da napravi provokaciju kad nama to nije odgovaralo. Nama nije odgovarala nikakva provokacija koja je išla na zaoštravanje sa Srbima u tom momentu. Ne želite reći ko su bile te osobe, jer vi to isto faktički znate, s obzirom da ste u tih godina bili čelnik svih tajnih službi u Hrvatskoj, ako se ne varam. Odnosno... Pa ja se mogu nastaviti samo na to da je to bio Vice Vukojević, jer je to iznio i Boljkovac. Iznijeli su još neki, čini mi se, da je to bio Sušak među njima i još neki tamo domaći ljudi za koje... Isto tako, nemam dokaze. Postoji li odgovornost Branimira Glavaša po vašem saznanju za zločine u Osijeku? Da, sigurno da postoji. Odgovornost postoji uvijek za zločine. Uvijek. Samo taj zločin treba identificirati, treba ga svesti na stvarnog počinitelja tog zločina, onda se može govoriti o zločinu. A zločini su počinjeni, to je činjenica. Jer? I sad je samo pitanje ko je počinitelj tog zločina? Dobro, ja sam vas sasvim konkretno pitao, postoji li odgovornost Branimira Glavaša prema vašim saznanjima? Nije, prema mojim saznanjima će postojati onog momenta kad sud donese meritornu odluku da je Glavaš to učinio. A ja mogu sumnjati. Tako je, sumnjate li? Sa svim, da, mogu sumnjati, debelo mogu sumnjati da su postojali zločini u tom momentu. Da su učinjeni zločini, to ne sumnjam. Dobro. Jer su tu žrtve ostale. Ali da, ko je počinio, tu mogu sumnjati. Jesu li vam kao čelniku svih obavještajnih službi stizala izvješća, opet ovdje govorimo o Branimiru Glavašu, s obzirom da ga optužba tereti za njegovu odgovornost u tim slučajima, jesu li vam kao čelniku obavještajnih službi stizala izvješća koja bi mogla njega teretiti? Vidite, vi isto tako brkate datume, odnosno brkate vrijeme. U tom vremenu kad su to postali, ja nisam bio obavještajac. Ne brkam nisam ja ništa. Poslije su stizala izvješća o vremenu koje je bilo, dakle to je 6. i 7. mjesec, zna se otprilike koje je to vrijeme koje se tereti Glavaš osmi, ja mislim također. Da. Jesu li poslije stizala izvješća? Kad ste postali čelnik? Ja sam bio na tako visokoj odgovornoj funkciji kao predsjednik vlade da sam znao za neke od tih izvještaja koji su dolazili. Dakle, nije bilo tajna ni tada. Postoje li dakle izvješća koje su teretirali Branimira Glavaša, a vi ste bili upoznati s njima? Ne, nisu teretila direktno Branimira Glavaša. Mislim da bi to bilo strogo rečeno. Ali su govorila o zločinima koji se počinili, o leševima koji su nađeni u tu i tu. Jel? A stvar je bila sada policije da to registrira. Jel?
I mislim da je policija u tom periodu registrirala mnoge od tih zločinaca koji su počinjeni, od tih leševa koje su nađeni. Da je vjerovatno i u tim izvještajima bilo i sumnje iz kojih krugova se to odvijalo. Je li to iz Ministarstva obrane bilo, gdje je Glavaš bio glavni, ili je to bilo iz Ministarstva odnosno iz policije, gdje je policija bila pod drugom komandom. Recite, mislite li da se u slučaju Glavaš radi o političkom obračunu ili o utvrđivanju krivnje za zločine s hrvatske strane? Ja mislim da se ne radi o političkom obračunu, već da se radi o utvrđivanju počinitelja zločina koji su evidentni, koji su poznati. Dobro, ali normalno dakle, je pod pitanje kako to da se to tek sada radi? Sad, kad je Glavaš izašao iz HDZ-a, odnosno izbačen. Za mnoge stvari ćete i sutra pitati zašto se to sada radi. Mm-hmm. Jer se sada sazrelo to pitanje, jel? Kada Haški sud je prepustio određene stvari. On prepustio da se rješava na našim sudovima. I prije ili poslije. To pitanje mora doći ako je sumnja bila na Osijek. Takvi i takvi zločini su počinjeni, Leševi takvi i takvi su pronađeni. Ko je odgovoran za to? Mislite li da u HDZ-u prije nije bilo političke volje da se, dok su bili na vlasti, dakle, da se sudi Branimiru Glavašu, pa da mu se zato tek sad kad je izbačen iz HDZ-a sudi? To je sigurno da nije bilo političke volje. Mm-hmm. To je sigurno, jer te političke volje nije bilo koja bi prevagnula, sad ćemo Glavaša ili ne znam koga iz Osijeka izvesti pred sud. Mislite li da će ove optužbe i sumnjičenja, koje nisu službene, da se razumijemo, oko zbivanja u Osijeku se odraziti na političku karijeru Vladimira Šeksa? Mislim da bi to bilo isto tako preambiciozno s moje strane da dajem, mm-hmm. da dajem prosudbu toga. Dakle, svakako gledajte. Da, ja vas pitam hoće li se na političku karijeru odraziti. Ja vas dakle, ovdje sad stavljam u ulogu nekog analitičara, ne osobu koja govori o njegovoj odgovornosti. Političku karijeru njegovu raspravlja njegova stranka, mm-hmm. raspravljaju birači. Ako on izgubi izbore na tom terenu, onda je to presuda birača da on nije u tome učestvovao. Što mislite, hoće li se to dogoditi ili ne? Pa zavisi sada od upornosti njegove. Hoće li se on uporno tako boriti da dokaže da on nije učestvovao u tim nikakvim zločinima što se zločina tiče. Mislite li da se dobro bori? Da, mislim da se bori dobro, ali mislim da Glavaš ne bori se dobro. Zašto? Da se ne bori dobro jer on optužuje druge. Jel? Uh-huh. Ti sa optužbama drugoga ne možeš spašavati sebe. To je pravilo u svakom procesu, u svakom sudu. Ti možeš na nekoga bacati drvlje i kamenje, to ne olakšava tvoju poziciju. Jel? A sad, jasno, kod čovjeka je ipak čovjek, jel? Da. On smatra da nije predsjednik Sabora sadašnji, njegov dosadašnji prijatelj i suborac u istoj stranci, nije ga dovoljno zaštitio. Mm-hmm. Međutim, mislim da nije stvar u zaštiti koju je mogao on dobiti od gospodina predsjednika Sabora, jer što sam rekao malo prije, Haški sud je prepustio ali je rekao to, ta i ta čvorišta vi morate razriješiti. Jel? Kao osobu koja je dugo godina bila u obavještajnoj zajednici, što mislite, je li se Ante Gotovina predao ili je uhićen? Ponovno je aktualizirano to pitanje ovih dana jednim novinarskim tekstom u Financial Timesu. Što mislite vi, onako čisto sa strane gledajući, analizirajući snimku? Sve u svemu mislim da je ipak suradnja bila. Suradnja obavještajnih službi, naši i strani službi, koje su dovele do tog momenta. Dobro. I sada je pitanje samo bilo procjene. Hoćemo li mi njega sada uhapsiti? Uhapsiti ili ćemo ići sa tezom on se pripremio da se preda. Jel? Što mislite? Dakle, baš vas pitam o Gotovini. Dakle, suradnja je sigurno bila. Da, tako je. Dakle, to je broj jedan. Uh-huh. Suradnja je postojala, sad je pitanje dogovora kako ćemo stvar realizirati. To se zove kako ćemo ju sprovesti. Jel? Uh-huh. Nisu se mogli dogovoriti do kraja.
da će prevagnuti ovo, ja se pripremam da se predajem. Jer je utrošeno ili bolje rečeno, uloženo je jako mnogo truda, ako hoćete novaca i moralne strane i svake druge, da bi se sada moglo samo na tome ostati, on se je predao. Znači, ovi koji su lovili 3 godine, jesu ga ulovili ili se je htio predati, to sad nek ostane da on sam objasni to pitanje. Znači, što se vama čini? Ja ću biti uporan. Što se vama čini? Što se meni čini? Da. Ja vam kažem, prvo da je postojao dogovor među dobro. Njima, drugo da se nisu mogli do kraja sporazumiti, hoće li izvesti stvar sa hapšenjem ili sa predajem. Dobro, ajde da budem sasvim konkretan. Je li on čudno ovo što je stavljene su mu lisice na ruke, ali on je Ante Gotovina relativno mirno dočekao osobe koje su ga uhitile. Pa pametan čovjek kad vam stave već ruke da. Lisice na ruke, šta će se boriti onda? To je borba bez izgleda na uspjeh, jel tu nema šta. Mislim da je tu razumno čovjek postupio na koncu i on je visoki časnik. Dobro, Hrvatske. Mislite li iz onoga što ste vidjeli da je imao spoznaju da su mu negdje otprilike na tragu ili da su mu blizu, jer nije izgledao previše iznenađen? To upućuje, pa i oni pogledi u kameru, znate, ne ide se baš takvog čovjeka hapsiti sa kamerama pripremljenim da ćemo to sve ovjekovječiti. Već i to dokazuje da su postojali neki dogovori između tih koji su pripremali njegovo hapšenje i oni koji su sa strane to pomagali. Sada kada govorimo ovdje o hapšenju, na prekjučerašnjem sastanku premijera Sanadera i Koštunice, Koštunica je, mislim da je mimo tog sastanka, ali negdje je koincidiralo vremenski, izjavio da govori o akcionom planu koji je sličan ovom hrvatskom akcionom planu za uhićenje Gotovine i govori o tome da će srpski obavještajci u buduće surađivati sa britanskom obavještajnom službom. Zadržavamo se na obavještajnom terenu. Što vi mislite, hoće li to uroditi uhićenje Mladića? Obavještajna služba Britanije i Srpske surađuje ne da će surađivati, nego surađuje, koliko ja znam, još od 90. godina, 91. godine. Jel? 91. sigurno. Jel? Prema tome, to je pomalo ono što bi se reklo bacanja prašine u oči ljudima. Neće obavještajne službe razriješiti problem dok nema političke volje. A u Srbiji je... A političke volje još se nije konstituirala. Ona postoji kod određenih ljudi, kod određenih kadrova koji su dovedeni u poziciju ili dati ili predati Karića i Mladića Haškom sudu ili doživiti dalje ovu bojkot koji će... Dobro, uglavnom vi ste jasni. Mislite prva, da u suradnji bilo kakvi službi ne postoji politička volja u Srbiji da se uhiti Mladića? Da, ne postoji, kaže, ne postoji ta pretežna politička volja. A to isto vrijedi i za ove bataljone i ove snage međunarodne zajednice koje se nalaze na tom prostoru. Taj prostor, uzet ću vam samo primjer Draže Mihaljovića. Na tom prostoru gdje se on sada skriva, tu se je Draža skrivao. Nije trebalo tim obavještajcima tadašnje OZNE, koji su pod navodnicima nepismeni seljaci, radnici, bili malo intelektualaca, nije trebalo više od 2 mjeseca pa da tog Dražu Mihaljovića, tog ministra, stave u lisice. A ovima treba, koliko već, 5 godina, 6 godina, da hvataju Karadžića i Mladića ili ne znam još koga. Malo više. Na tom prostoru isto. To znači nema političke volje da se to učini. Govorimo ovdje i dalje o obavještajnoj zajednici. Je li Tito znao za eliminacije političkih neistomišljenika iz emigracije? To vam ja mogu reći. O tom su već knjige napisane. Što mislite? Ja ne mislim da nije trebao znati. A ko je trebao znati? Da. Ko je trebao znati? Da, postojala je služba. Službe su postojale te NKVD-a ili obavještajne službe Rusije. Dobro, ajmo govoriti o onom kasnijem periodu 70-ih. Je li u Jugoslaviji bilo sasvim legitimno, ako je to potpisao sekretar za narodnu obranu, ubiti u emigraciji nekog političkog neistomišljenika koji je, da tako kažem, rovario protiv te države? Je li to bilo legitimno? Ne, to nije bilo legitimno.
I zato to nije legalno nikad izvedeno. Uh-huh. To je uvijek rađeno ilegalno. Jel? Ali je potpisivao sekretar za narodnu obranu? Potpisivao je predsjednik Savjeta za narodnu obranu, uh-huh, koji je bio ministar, čini mi se, unutrašnjih poslova. Uh-huh. Ili predsjednik vlade same. Jel? To je bio potpis. Uh-huh. Ali to se može provjeriti. Ja ne bih sad htio reći baš koja je to osoba bila po svom položaju koja je potpisivala takove dokumente. Pa ne, jer se sjećam da ste u jednoj emisiji, mislim da kod Vesne Kljajić, izjavili da UDBA kada nije mogla, jednostavno kada nije mogla privesti na sud onoga koga je ganjala, da ga jednostavno ubila. E to nije tak baš jednostavno bilo, vidite. To se pojednostavljuje. Dobro. Kad vi danas ne možete privesti nekoga, a znate da vam prijeti, da vam je opasnost, i to veća opasnost nego da ga ostavite na miru. Onda se uključuju takve službe. Jel? I to nije izuzetak naš. To rade sve obavještajne službe svijeta. Jel? To imate dokaz za stotinu. To su rad i francuska obavještajna služba, to rade sve službe kad neprijatelja ne možeš da ga dovedeš legalno. To su Izraelci napravili isto tako sa onim palestinskim teroristima, da, ganjali ne su ih. Ne palestinskim, nego sa onim Hitlerovim. Pa radili su i s palestinskim teroristima, ganjali su ih 11 godina, ovi koji su izvršili atentat u Minhenu na sportaša. Što vam znači danas, vi ste antifašist, bili ste partizan u ratu, što vam znači danas Crvena zvijezda? Crvena zvijezda je to prošlost. Uh-huh. Po tom Crvenom zvijezdu su se odigrale revolucionarne promjene na ovim našim prostorima. Dobro. Koje su, ta Crvena zvijezda je bila u sklopu tog antifašističkog pokreta. Dobro, ajde, popite si malo vode, ja ću vam postaviti potpitanje. Uglavnom, kada govorimo o toj Crvenoj zvijezdi, jeste li vi ponosni na to što ste je nosili? Da. Pa to je dio moje mladosti. Nisu li okaljali... To je mene odvelo u revoluciju. Nisu li to je mene odvelo u taj antifašistički pokret. Ja nisam za vrijeme tog rata bio u vojsci, ono sa puškom i td. Ja sam bio politički radnik, visoki funkcioner Saveza komunističke omladine. Što to znači? I organizator omladine za borbu protiv fašizma. Dobro, kako odmah ste u OZNU ušli 45. Čekajte, OZNU. To je ipak 4 godine bilo toga rada. Dakle, procijenili su da je mladi Joža... Jednog političkog iskustva koje sam imao do tada, jel? A svaki čovjek koji prođe 4 godine rata, a to je već 4 godine skoro rata bilo iza mene, to je bilo ilegalnog rada prije toga, koji moraš izoštriti malo taj svoj sluh i svoj njuh za opasnosti koje ti prijete. I to nije uletanje. To je bio redovni. Ja sam sa te dužnosti visokog političkog funkcionera Saveza komunističke omladine poslan na politički rad, opet na politički rad u okrug Bjelovar. Dakle, to je... Nećemo puno o tom vremenu pričati. U stvari, vi ste i meni, kada ste mi bili prije 4 godine, pričali smo ko se sjeća. Međutim, jedna stvar je zanimljiva kod vas. Ja goste u svojoj emisiji ne pitam niti za vjersko, niti za nacionalno opredjeljenje. Međutim, pitam ih kada su oni već sami o tome govorili. Vi ste sami za sebe rekli da ste nekad bili ortodoksni vjernik. Kako to da... Slušajte, čovjek mlad. To je bilo moje 15 godina. 15 godina ja sam išao na Zornicu. Znate šta je Zornica? Dobro, znam. Zornice su one rane mise jutarnje, jel, na kojima se pjevala Ave Maria, kraljice Hrvata. Mi smo urlali u crkvi u tome. Jel. To je mene nosilo. Nosilo me do jedne određene životne dobi. Sa 17 godina ja sam se već bio opredijelio. Ja sam se već bio opredijelio prema sindikatima, sa ljudima s kojima sam radio, a to je bila ta takozvana sindikalna klasna borba tada. Jel? Danas niste vjernik? Danas vjernik u onoj mjeri u kojoj čovjek mora da vjeruje. Jel? Mm-hmm. Da. Koja je to mjera? Ali ne, svaki ima neku svoju vjeru. Ja nisam taj koji ću svake nedelje ići u crkvu. Jel? Ja sam išao na polnočke u ovim godinama, sada poslije preokreta,
To je sve bilo što sam ja sa crkvom imao kontakte. Jeste li voljeli Jugoslaviju? Ne. Ma ne možete ali, sad pričati da niste. Mislite staru Jugoslaviju? Pa da, kad ste tada živjeli? Staru Jugoslaviju da. Nisam volio. Ne. A za novu sam se ja borio. E pa to vas pitam. To je tvorevina moje generacije, isto. Da. Zato sam se borio. Kakav ste odnos imali, to me baš zanima. Kakav ste odnos imali, jer mnogi će danas govoriti da je ta Jugoslavija bila velikosrpska tamnica. Da. A kakav ste vi odnos imali prema Jugoslaviji, kakav ste odnos imali prema Hrvatskoj? Vidite, to je čista laž da je, da je Titova Jugoslavija bila tamnica hrvatskog naroda. To su izmišljotine za koje neće naći niti ovi što skupljaju dokumente koji na tisuće kaže da ih već imaju. Nije to bila. Ako pogledate strukturu Hrvata, ako pogledate učešće Hrvata u oslobodilačkom antifašističkom pokretu, poslije toga učešće Hrvata u vlasti Beograda, znači u saveznim organima, onda ćete vidjeti da to nije istina. Da vrhovni zapovjednik je Hrvat, da ministar obrane je Hrvat, Gošnjak, jel, da mnogi od tih Hrvata, časnika, oficira su bili na značajnim pozicijama. Prema tome, to je ona linija koja ide za poništavanje uloge predsjednika Tita, uloge Socijalističke Republike Hrvatske. Jeste li se vi kao partizan borili za Jugoslaviju, za Hrvatsku ili za oboje? Gledajte, ja kad sam ušao u pokret, to je znači početak antifašističke borbe, onda nam je bila na pameti ipak naša bliža ta okolina. U njoj si rastao, s njom si se živio. Sve što je bilo van toga, bili su saveznici. Mene je oduševljivalo kad se Požeška republika stvorila u Srbiji. Jer je ona bila naš saveznik, jel? Saveznik naše borbe. Užička. Užička republika. Užička republika 1941. godine na prostoru Srbije. Jel? Dobro. Ajmo za kraj. Evo, znate što, ostalo mi je dosta tema. Vi ste mi već drugi put gost. Da. Ako će vas radi služiti, ja vas bilježim za jedno, dve, tri godine opet. Da obradimo malo ponovno i Stepinca i Blajburga i Blajburg i ove neke teme o Titu. Međutim, ajmo za kraj samo prokomentirati ovo rezultate glasovanja. Razgovarali smo ovdje i o Bosni i o bivšem predsjedniku Tuđmanu i o Gojku Šušku. Pitanje je bilo je li Gojko Šušak pozitivna ili negativna povijesna ličnost. I ovako, na nekih 15.000 poziva. To je mnogo. Pa to je dosta, da. Ne sad da se ja nešto hvalim, nego je dosta za ovo doba godine. Tu će vas morat nagraditi pošta da ste im zaradili novac. Hoće. To se sve legalno radi. Sve na mjestu. 52% ljudi kaže negativna, 48% pozitivna. Dakle, negdje 50-50. Da. Mislim da je to je. U našoj javnosti to je. I to živi. To je bitno. To živi, jel? I danas ovo što se raspleće u Hagu... Šta živi? Nisam razumio. Živi to raspoloženje, to ljudi. Mislite li vi da ovo pitanje, ajde da sublimiram za kraj, malo sam i prekoračio termin, mislite li vi da ovo pitanje o Gojku Šušku baš najbolje sublimira nekako odnos Hrvata prema Domovinskom ratu? Da ovih 48% koji gledaju pozitivno na Gojka Šuška u principu i gledaju pozitivno na sve što se dogodilo u Domovinskom ratu i ne žele jednostavno da se priča o zločinima i da se ta priča dimenzionira na bilo koji način, a ovih ostalih 50% u stvari nekako otprilike dijeli vaše mišljenje. Gledajte, ali niko ne voli danas, obični čovjek ne voli o zločinima pričati. On bježi od svakog zločina. Prema tome, ne trebamo na tome vatati to razmišljanje običnog čovjeka. On će, ne voli taj, ali zna cijeniti određene momente koji su bitni za daljnji njegov prosperitet. A ja sam rekao, Hrvatsku izvlačim ja i sa svojim stavom, sa svojom formulom. Pojedinci su odgovorni za rat u Bosni i Hercegovini, a nije Hrvatska država. Gospodine Manoliću, hvala lijepo na gostovanju u emisiji. Sad smo završili. Završili smo. Poštovani gledatelji, to je bilo sve za danas. Ovo je posljednja emisija. Nedjeljom u 2 vidimo se na jesen. Do tada, doviđenja.